Priobalno područje s obje strane Jadranskog mora pod velikim je pritiskom intenzivnog prometa. Grad Šibenik kao jedno od alternativnih rješenja za unapređenje lokalnog sustava javnog prijevoza vidi u boljem iskorištavanju potencijala brodskog prijevoza, koji je u ovom trenutku zapostavljen. Uvođenjem tehnoloških inovacija u izgradnji brodova i boljom organizacijom sustava može se već danas kreirati brži, jeftiniji i udobniji brodski prijevoz. Upravo tim pitanjima bavi se projekt Intermodal. Projekt Intermodal sufinancira Europska komisija u okviru programa IPA Jadranske prekogranične suradnje. Ukupna vrijednost projekta je 2 milijuna eura. Vrijednost dijela projekta kojeg provodi grad Šibenik je 200 tisuća eura, od čega Europska unija sufinancira 170 tisuća eura. Završetak projekta planiran je za rujan 2015. godine.